Crkva je crkva dole. Počnimo za jedno odbrojavanje. Evo ga, on drugačiji. Dva. Za sve od 7 do 77 godina. Razne vrste muzike. Imaš stvari više od prijatelja. Pa pogledam na sve strane. Priča sa Deda Mrazom. Nose umjesto paketića penzije. Kolege moje, kako se zove? Poštar, jest. Šta bi bilo dobro spremiti za praznike? Novogodišnji program Herceg TV sa početkom u 19.38 časova.